Evo, gospod Mošin, hvala vam puno na razgovoru za ciklus intervjua Zoom Politikon na K portalu. Dogovarali smo da se nađemo na Zoomu negde oko 2 sata, pa smo pomakli na 3 sata. Uglavnom, nije vam pasalo ujutro i na večer, jer ste tada u pogonu. Biste li nam opisali Isto tako. kako izgleda jedan vaš dan? Jedan dan seljaka, evo konkretno vas, tih 24 sata, kako izgleda? Najprije lijepi pozdrav. Ovi dani su pakleni dani u doslovce. Ne znaš više da li je teže u štali sa životinjama ili na polju u traktoru. Ali sezona je sada baš puni jek i mora se raditi. Znači, imam stado mliječnih krava, imam podmladak, nešto tovljenika, sve goveda. Jutro počinje čišćenjem, hranjenjem mužnjom, pa telad. A onda morate i po danu. Ja sam sad, evo, ispričavam se, ja sam kasnio baš zbog toga jer sam se zadržao dosta dugo sa tom teladi. Vrućine su, morate mijenjati vodu, morate stelju, morate voditi brigu, jednostavno. I šta sad, Temperatura danas je... recite. Dobro Evo, što ste. sad je trenutačno, sad sam iza... ja sam se sad evo istuširao, sad sam izašao iz štale, zato sam i kasnio. Temperatura mi je u štali 29 stupnjeva, znači životinje su sad na 29 stupnjeva. Govedo savršeno dobro podnosi minus 29 i minus 15 i minus 10, idealno funkcionira na plus 8 na temperaturi većoj od 24 stupnja lipsa, a možete misliti kako sad na 30. I Smanjena konzumacija što sad hrane. onda nakon ovoga, šta poslije podne i na večer, koje su vam Evo sad me čeka traktor, čeka me pokošene oteve, imam djeteljine za kosit, skupljat, balirat, balest nosit, slagat, ne znam više uopće. Ne znam uopće gdje sam bio, gdje još moram biti, ali znam da su sad to ti dani kad se to mora napraviti. ali Jer uglavnom. uskoro kreću silaže, uskoro kreće silaža, silaža je jedan od udarnih poslova i u biti 50% hrane u ishrani goveda. Tako da ta kampanja, ta akcija isto zahtjeva onda i širi krug ljudi, kolege, prijatelje, kooperante i tako. A do Uglavnom, tad moram pospremiti sijeno i pospremiti slamu i ovoga pripremiti silose i biti spreman za... Da bi nakon silaža pa jesenska sjetva, pa opet novi ciklus i opet sve dalje, ali svako jutro, svako večer, pa i po danu štala i briga oko domaćih životinja. i svaki dan je tako, i petkom, i svetkom, i subotom, i nedjeljom. I nažalost je tako svaki dan, evo 30. godina sad kako ja to tako, svaki dan bez godišnjega, bez bolovanja, bez petka, svetka. Ako idem na svadbu, idem između dvije mužnje, ako idem na pogreb, idem između dvije mužnje, ako idem doktoru, idem između dvije mužnje, ako idem u županijsku vijećnicu, idem između dvije mužnje i tako dalje. To je sve što sam u životu obavio, sve sam obavio između dvije mužnje. Znači, mužnju nikad preskočio nisam. Mogu ju malo pomaknuti naprijed, malo nazad, ali ovoga negdje optimalan interval između dvije mužnje je 12 sati i onda to tako raspoređuje sve ostale životne aktivnosti. Jeste li ikada požalili i da li žalite i sada što se bavite ovim? Nisam požalio iz perspektive što to radim, nego sam požalio što je sustav me ovako, odnosno ne mene, nego cijeli sektor, cijelu tu priču što nije popratio sustav i država, nisu popratili onako kako je to trebalo popratiti, kako je to trebalo razvijati, kako je to trebalo isprofilirati u Hrvatskoj. To Dobro, sam požalio. s Inače, obzirom. to što sam ja radio, ja sam radio, to je moj odabir, moj izbor. Svatko nešto radi. Ja to volim, ja sam se tu našao, da je to sad meni postalo jako, jako teško jer sam i dalje sam u cijelom tom poslu, cijelom toj priči. To mi nije za pohvalu, ali
Kaču, tu sam, moram još. A u vašem gospodarstvu sami radite? Ja se poljoprivredom bavim sam u kućanstvu, da, živim sa suprugom i sinom, oni imaju svoje karijere, ja imam svoju i to je to. Jeste li možda svom sinu ikada rekli da se ne treba baviti ovim poslom ili da se treba? Nisam pokušavao nikada reći ni da, ni ne. Mislim da je pametniji puno od mene da će on napraviti bolji odabir. Tako da, što god to značilo na kraju, eto. Teško je, ja mislim, ja mogu svima, i tako i na kraju krajeva i radim, likom i dijelom pokazujem dobre i loše strane ovoga, to je poziv. I to cjeloživotni poziv, to ne možete, to nije, u to se ne može ući danas i reći radit ću 6 mjeseci, ne znam, radit ću 6 godina, to je jednostavno nemoguće, to je, ja sam dijete sela i rastao sam sa kravama od malih nogu, od kad sam prohodao, išao sam s mamom u štalu, to mi se zavuklo pod kožu, pa sam se onda odmaknuo, jedno 7 godina nisam bio u poljoprivredi, nisam bio na taj način, došao sam do kontakta jedne druge vrste poljoprivrede, to su bili vinogradi i svinjogojstvo u Austriji. I onda sam ja vidio da treba živjeti u svojoj sredini, tamo gdje si sam na svomu i treba se sam sebe uvjeriti da ti je dobro i tako raditi onda da ti bude dobro. A recite, vi ste iz Bugarešta, a ko je to točno bio? Ne, ja sam rođen u Humu na Sutli, u Krapini, ja sam se priženio u Dugoresu i došao sam za stalno živjeti 93. A inače već sam 84. kao student počeo dolaziti u Dugoresu i tako bio par godina tu, pa sam onda otišao malo, imao sam malo ovoga krug jedan kroz Sloveniju do Austrije, pa iz Austrije onda nazad u Dugoresu. I nije mi struka poljoprivreda, nego mi je poljoprivreda život i ljubav i preokupacija na kraju. Poljoprivreda mi je sada sve. Evo recimo spomenuli ste da Austriju, ne? I Da. spomenuli ste da kod nas sustav ne valja. Pa ajmo jedno generalno pitanje usporedbe austrijskog i hrvatskog agrara. Što ste vidjeli tamo, a što nema ovdje, a treba? Mislim, ima, teško je to sad ovako par rečenica u kratkom vremenu izelaborirati. Ali mi smo, znači, bili smo dio Austro-Ugarske, imamo nešto u mentalitetu što bi to trebalo imati, ali kod nas onaj balkanski dio mentaliteta je prevladao. Razlika između Austrije i recimo sad poljoprivrede, pristupa poljoprivredi u Austriji i pristupa poljoprivredi u Hrvatskoj je. U Hrvatskoj se i dalje sustav, znači institucije, države, jedinice lokalne samouprave, svi se boje, još uvijek se boje bogatog seljaka. U Austriji ne, u Austriji je seljak je zakon, tamo je seljak ima nivo, ima status i sustav ga na svaki način u onom prostoru gdje živi, gdje je zemljište, pokušava održati poljoprivrednu proizvodnju. Kod nas je to potpuno drugačije. Kod nas se poljoprivredno zemljište prenamijenilo, izgradilo, prenamjenjivalo, prodavalo i onima koji su imali zločeste namjere i nisu imali poštene namjere. I zakon o nasljeđivanju, recimo, on je strašno puno zla napravio za hrvatsku poljoprivredu, gdje su svi nasljednici postali suvlasnici u poljoprivrednim površinama. To u Austriji se nije radilo, ni u Sloveniji se to nije radilo. I to su osnovne razlike. A prvi preduvjet za bavljenje poljoprivredom je imati zemljište, posjedovati zemljište. A onda voljeti to zemljište, cijeniti to zemljište, a onda moraš i znati kako se s tim zemljištem upravlja. A onda da bi to sve skupa dobro, znači ta tri preduvjeta da bi mogao ovoga dobro odraditi, moraš imati novce, ne smiješ biti sirotinja. Danas u poljoprivredi ne možeš, i nažalost, ova nova, sada zadnja vremena su pokazala da se u poljoprivredu ubacuju ljudi koji imaju porive, ali niti znaju, niti imaju novce. Znači idu ciljano, idu na ruralni razvoj, idu na natječaje, idu na mjere, jer se tamo novci mogu povući.
Nekim drugim proizvodnjama, nekim drugim povijesnim pravima si omogućuju kredite u banci, plaćaju konzultante. I onda što nam se je dogodilo u Hrvatskoj, da smo potrošili novaca XX milijardi, ali dostatnost u nijednoj proizvodnji više nemamo. Oni ljudi koji vole poljoprivredu poput mene, koji su zaljubljenici svoga posla i sela, oni su sada stjerani u kut i ja se osjećam, baš evo, osjećam se kao da mi neko zabio nož u leđa, jer ne, ja to mislim, gledajte, ja sam profesionalni poljoprivrednik, znači vodim poslovne knjige, plaćam doprinose i živim od poljoprivrede. Pokušavam biti, znači, uzoran član ovoga društva. Primjenjujem pravila dobre poljoprivredne prakse, pozitivne propise, poštujem prometne propise, poštujem porezne propise, poštujem, moram ih poštivati jer moram to raditi. Obaveze preuzete izvršavam u maksimalnom obliku i maksimalnom volumenu koliko god mogu i koliko god praktički moram. Moram to odraditi. Ali onda kad se negdje pojavljujem, ja sam malte ne ništa. Sam pojam poljoprivrednika u poreznoj terminologiji, mi spadamo u onu grupu sa slobodnim umjetnicima. Na, evo već vam to nešto govori. Znači, mi vodimo knjige kao poduzetnici, ali tamo ima jedna klasifikacija i onda su ostali slobodni umjetnici i ostali. I tu ostali su unutra OPG-ovci. To je već jedna indikacija kako je to Hrvatska zamislila organizirati poljoprivredne proizvodnje. Slobodno vas pitam sada, više puta sam čuo, jel me čujete dobro? Da, da, Više puta sam čuo u neformalnim razgovorima, kad već govorimo o poticajima, o mjerama i tako dalje, da neko čisto izmisli ono da primjerice, on će sad saditi kupine, masline, ne masline, ove maline, i masline. I uzme, masline isto. dobro i masline, to uzme, Ali sa maslinama vi niste svjesni, mislim, ni ja nisam bio do nedavno svjestan kakve se tek tamo manipulacije rade. E, ali samo da Znate. završim. Dakle, uzme poticaje, to zasadi, to traje jednu sezonu i ode dalje. Jel se to događa? To je generalno u Hrvatskoj je to praksa. To je stvarno generalna praksa. Jer to se To stvarno se događa? događalo sa počelo je sa orahom, pa lješnjakom, pa kestenom. Pa onda su krenule borovnice, lavanda, brusnice, ne znam, aronija. To su projekti kojih se neko negdje sjetio. Tu spada i onaj miskantus, kineski šaš. Tu spadaju konoplja. To su se ljudi sjetili, imaju neku naučnu podlogu, pročitali su u knjigama da to kod nas može uspijevati, ajmo mi, sad ćemo mi to. I onda naravno, zakonski pravilnicima je regulirano da on to može. I u čemu je osnovna razlika između Austrije i Hrvatske? U Austriji potrošači cijene domaći proizvod i svatko ko je proizveo, i onaj ko je proizveo i 100 litara mlijeka na dan, i onaj ko je proizveo samo 10 tona jabuka na godinu ili ne znam 500 jaja, on je zna da će njegov susjed rađe kupiti nje, i da će sa užitkom kupiti njegov proizvod. U Hrvatskoj je to problem. Mi imamo problem kulture, potrošačke kulture, a naravno nemamo ni dohodak da bi si mogli onda i priuštiti svježu zdravu hranu. Ok, slobodno vas pitam sljedeće. Jedno ovako isto moram se ugraditi odmah na početku jako glupo pitanje. Nemojte se molim vas Nema glupih pitanja. Nema, nema, nema. ali recimo, ja koji nemam nikakve veze s poljoprivredom, osim što povremeno pogledam plodove zemlje. I naravno kupujemo te poljoprivredne proizvode. Dakle, ja nikad stekao sam dojam, ono već dugo nosim taj dojam, da se ti poljoprivrednici stalno žale. Ja još nisam vidio neki prilog na televiziji ili u novinama da je neki poljoprivrednik rekao, meni je baš lijepo, ne treba mi ništa. Da, istina je.
Istina, ali generalno u poljoprivredi i nije dobro. Generalno nije dobro. Dobro je, ima jedna struktura, ima jedna ovoga, populacija tih novih poduzetnika u poljoprivredi kojima je dobro, koji su ušli znači, kroz neke druge sfere, domogli se zemljišta, domogli se projekata i njima je dobro. Samo ta poljoprivreda nije održiva i nema dugi vijek. Naravno, oni su poduzetnici i oni će to ovoga vrlo brzo zatvoriti. To se dogodilo sa svim sektorima. Svi su, gotovo svi sektori, i od vinogradarstva, voćarstva, ratarstva, svinjogojstva, govedarstva, svi su imali operativne programe. I kroz te operativne programe su bili osnovni uzusi, osnovne šeme postavljene kako treba oporaviti taj sektor, da taj sektor dostigne neku dostatnost. U sve te operativne programe ušlo više od 50% takvih ljudi koji su imali zločeste namjere. Uopće nisu htjeli to raditi, nego su samo znali da je to dobra prilika, kroz koju priliku će se moći dokapitalizirati neka sredstva. I to su većina njih odradili. Prošao je taj period od 5 godina ovoga obveznog bavljenja tom takozvanom djelatnošću, a u međuvremenu i nisu proizvodili i nisu imali ovoga reference i nisu imali proizvodnje jer nisu htjeli, znali ili nisu ni trebali ili niko nije ni uvjetovao i oni su te farme ili napustili ili prodali. Mi, nažalost, evo sad imamo u Hrvatskoj 200-tinjak novo sagrađenih farmi, znači od 2010. godine. To su farme sada koje bi trebali biti u punom zamahu kapacitetu za proizvodnju mlijeka, pričamo farme za držanje mliječnih krava, one nisu u funkciji i nitko ih ne može staviti u funkciju jer su ili banke upisale hipoteku na to ili su ti vlasnici postali čisti vlasnici i oni po ustavu sa privatnim vlasništvom mogu raditi što hoće. A oni ne žele proizvoditi mlijeko jer mlijeko je proizvod bez pokrića i oni ga neće raditi. A sad o tome zašto je mlijeko bez pokrića u Hrvatskoj, o tome bi mogli opet pričati priču. Ajmo pričati tu priču. Dakle, vi imate, vi ste mljekar, ne? Ja sam mljekar u osnovi, da. Dakle, eto, dajte nam, možda prvo za početak objasnite nam kako teče ta proizvodnja i plasman mlijeka na tržištu. Dakle, za nas koji nismo upućeni, u kratkim crtama, dakle, vi pomužete kravu i što se onda događa dalje, kako to dođe na da, pot krva? Ajmo od početka. Ja da bi mogao imati muzne krave, znači moram imati krmu. Moram imati krmiva koja su specifična za mliječne krave. Nije bilo kakva krma dovoljno dobra za mliječne krave. Znači, da bi imao krmu, onda moram imati zemljište da je proizveden sam, jer naše tržište nije uređeno i ja se nemam na koga osloniti. U Karlovačkoj županiji ja nemam ni jednog proizvođača s kim bi mogao se dogovoriti da on meni proizvodi sjeno, sjenažu, silažu, smjesu i da ja od njega kupujem hranu. To je recimo osnovna razlika između Austrije, a pogotovo skandinavskih zemalja. To u Norveškoj, Švedskoj, Danskoj, oni imaju, specijalizirani su ratari, oni proizvode krmu i oni znaju točno za koga. Za farme koje drže mliječnu, odnosno goveda. Ili svinje, za svinje je slična stvar. No i kod nas toga u Hrvatskoj nema. Znači, ja najprije sam došao u ovaj prostor, vlastite zemlje, znači od porodice moje supruge je bilo nešto malo, sve skupa, ne znam, neki 3,5-4 hektra. I ja na to, znači, pravilo vam je negdje, ako dobro radite, dobro agrotehniku, ako su dobre godine, možete jedno uvjetno grla imati na 1 hektar. Što ja na 4 hektra mogu imati 4 grla. I onda sam naravno bio prisiljen pitati susjede da mi daju da ja obrađujem njihovu zemlju. I tako sam ja došao sad do, recimo, pozicije da obrađujem sve obradive površine u Varošu, u Dugoj Resi i okolici od 16 kućanstva. I naravno sad, neki su mi bili sretni da sam ja htio to raditi, da im održavam površinu. Drugi su rekli, ne, meni ćeš platiti najam. Treći su rekli, ne moraš mi dati novce, dopeljat ćeš mi drva, da ćeš mi gnoja, da ćeš mi mesa, da ćeš mi ovo. Ali uglavnom na kraju, što ja sad imam, ja imam situaciju da proizvodim krmu za moje stado na privatnom zemljištu,
U međuvremenu je država uvela takozvanu klasifikaciju OPG-ova, pa su ti mali samoopskrbni, pa su ovi srednji poput mene, pa su veliki. I sad ja, kad kažem da bi ja još nastavio njihovu zemlju raditi, oni kažu, e, znaš kaj, država je rekla da ja mogu otvoriti na svojem jednom hektru svoj OPG i ja ću imati jednu proizvodnu jedinicu, to je jedna svinja, 10 kokoši, ne znam, 5 ovaca ili jedna krava i ja mogu imati svoj OPG. Samim tim on stiče pravo da može dobiti državni poticaj i to je sad ono, ona priča. I on je samostalni OPG-ovac, ali ja više tu površinu nemam. Znači, ja sad, moj prostor je sužen. Dobro, ali ta cijena krme je se uvećala za njega. Sad dolazimo do toga. Znači, na tuđoj zemlji proizvodim, radim marom dobrog gospodara kao da radim na svojem, jer ne možete u poljoprivredi ne možete lagati. Sjeme ne možete imati loše, morate kupiti najbolje sjeme. Agrotehniku morate odraditi najbolje. Unazad neki niz godina, sad neću reći da je korona, s koronom krenulo sve, možda je čak i ranije, ali ove poremećaji cijene energenata direktno utiču na cijenu umjetnog gnoja, a onda ujedno direktno na cijenu pesticida, na cijenu goriva i mineralnih gnojiva i onda to nemate više stalnu, konstantnu kalkulaciju. U poljoprivredi, ako nemate kalkulaciju, vas jednostavno u nekom trenutku može nestati. Ono prije, kad sam ja rekao da se boje bogatog seljaka. Kod nas nema bogatog seljaka. Mi nitko nemamo neke zalihe. Ja sam imao sreću pa smo, evo, živimo u kućanstvu gdje supruga radila i tako da smo... Da, kućanstvo nije trpilo zbog moje poljoprivredne proizvodnje. To se nije nikad dozvolilo. I to si ja nisam htio dozvoliti. Ali recimo trenutačno vam ja imam potrošnju za proizvodnju 1 litre mlijeka, znači proizvodim još uvijek na hrani koju sam proizvodio lani, ne ove godine. Znači moje krave troše lanjsku hranu, ovu godišnju spremam za sljedeću sezonu i moja kalkulacija još uvijek daje sljedeći rezultat. 60 centi za 1 litru mlijeka uložim, a Dukat mi je do prošlog mjeseca mi je plaćao 52, 53. Sad su mi skinuli još 2 centa, znači sad sam na 50 centa. Znači 10 centi po litri fali. Dobro, ali dajte... E sad ćete vi reći... Pa, kako sad to? Sad ćete vi reći, pa dobro, kako se onda opstaje? Da, upravo tako. E, kako opstajem? Opstajem tako što ja nemam regresa, nemam plaće, ne isplaćujem se plaću, nemam godišnjeg, nemam prohtjeva. Znači sve, apsolutno sve je podređeno proizvodnji. I sad... Onda što radim? Proizvedem nešto više hrane pa prodam. Recimo sad sam prodavao pšenicu, ali sam ove godine spušio na pšenici kao nikada do sada. Lani sam prodao pšenicu, višak pšenice i dobro sam prošao. Lani je bila pšenica 2 kune 15, to je u centima 30 i nešto, ja? Ili okruglo 30. Ove godine sam prodao po 17. A input je bio veći u prošloj jeseni za proizvodnju te pšenice nego prethodne. Ali sad je to, mislim, gledajte, to trebaš biti malo mađioničar. Ja se recimo, zašto ima, paralelno imam to, recimo sa cijenom mesa malo drugačije, tu je malo bolje kalkulacija, pa onda ja recimo, ja gledam da svakih 2-3 mjeseca zakoljem june i sa prodajem toga mesa nadomjestim gubitak u proizvodnji mlijeka. A držanjem mliječnih krava dolazim do teladi koju onda ga mogu utoviti pa doći do mesa. I zato ja imam, moj naziv OPG-a je mješovita proizvodnja u poljoprivredi. Nemam nikad sva jaja u istoj košari i onda to je taj neki način. Ja mislim da je moj način dobar, iako jedno vrijeme država Hrvatska je forsirala nešto sasvim drugo. Znači, ne miješat proizvodnju, ne se ovako, je, praktički sam ja mali, ja nemam neke one brojeve poput Amerike, ne znam, Nizozemske i ne želim imati na kraju kraja. Ok, što se tiče tih
ulaganja u učinkovitost, ne? Sad kroz razne te mjere, razne te fondove, što vi koristite osim, ili što je Ja uopće na koristim samo raspolaganju? izravne potpore. Od ovih mjera ruralnog razvoja, znači to je do ove godine, do 2023. to je bio ruralni razvoj, ove godine sad se zove strateški plan. Po tom strateškom planu sad u buduće narednih 5 godina, prvo, sredstva su smanjena, to ne znam koliko to uopće hrvatski puk, šire građanstvo Hrvatske zna da nam je Europska komisija lupila packu, da nam je umanjila 40% omotnicu za izravna plaćanja, a usput nam je umanjila i ova sredstva za ruralni razvoj, znači za ova bespovratna sredstva u različitim sektorima. A to smo dobili packu zbog toga jer smo lagali. Mi smo u predpristupnom razdoblju njima prikazali 1 milijun hektara obradivih površina i najavili još 1 milijun da ćemo pripremiti u prvom tom petogodišnjem periodu članstva. Međutim, ispalo je da smo proizveli krških pašnjaka 750 tisuća, a oni su došli pa su poslali su Olaf. Olaf je došao i išao je tražiti gdje su te krave na tim našim krškim pašnjacima. Krava naravno nije bilo, krške pašnjaci nisu krški pašnjaci, nego su šume. I sve te nepravilnosti su oni ocijenili kao nesavjestan rad države. I to neće naša vlada neće reći, neće to ni naša ministrica, ali naša ministrica ima zadatak, ja znam iz pouzdanih izvora, ima zadatak da ispravi tu grešku i tu trakavicu. Mislim da ju neće moći, ali uglavnom nije onako bajno. Kao što je bilo rečeno, hrvatski poljoprivrednici će u Europskoj uniji postati konkurentni europskim poljoprivrednicima. To možemo zaboraviti. E, što vam kažu o svinjogojci sada oko afričke kuge? Gledajte, to sa svinjogojcima, ovo je doista katastrofa, razumijete? Ali je tu kriva, opet je kriva država. Ja ću sad direktno reći da je to kriva država i kriv je Lovački savez. Afričku svinjsku kugu prenosi divlja svinja. Mi sa divljim svinjama imamo takav nered da je to nemoguće, nepojmljivo. To ni jedna država si nije dozvolila nered. Vi znate da su po Lušiću divlje svinje jurile, da su išle kroz Grabrik, kroz riječki korzo, u zagrebačkim naseljima dolazile pod prozore i tako dalje. To se u uređenim državama ne događa i ne smije događati. A zašto? Zato što je Lovački savez, vodeći ljudi Lovačkog saveza i inače lovačka populacija, ne znam jeste vi lovac, to su bogati ljudi i oni ubijaju iz užitka. To su ljudi koji ubijaju iz užitka, doslovce iz užitka. I oni su si kreirali zakone i propise da je cijela Hrvatska, znači područje cijele Republike Hrvatske je zajedničko lovište. I ja recimo kao proizvođač mlijeka i proizvođač krme za moje mliječno stado, ja imam strašne štete od ove divljači, divljih svinja. I sada kako će se sektor svinjogojstva u Hrvatskoj oporaviti, ja uopće ne znam. Samo znam da to možda čak i ciljano i namjerno, jer vidite, vi sami znate i vidite koliki je uvoz hrane i kako se na uvozu hrane jako dobro živi. 2016. godine ste spomenuli da bi trebalo ukinuti PDV na otkupnu cijenu mlijeka i nisam sad zapratio je li to učinjeno. Ne, mi dalje imamo PDV na svježe mlijeko. Znači, ja proizvedem mlijeko, Dukat ga meni plati 50 centi, a država mi još uzme 5% od 50 centi. I E, sad, to je nepojmljivo, meni je to nepojmljivo, zašto? Ali dobro, u redu, ja imam sustav poslovnih knjiga, znači imam povrat PDV-a na sve investicije u proizvodnji, pa onda ja nekako to sam sebi mažem oči, ajde, koristio sam povrat PDV-a na gorivo, na umjetno gnojivo, na ove komponente hrane koje kupujem, veterinarsku uslugu i tako, i onda tamo moram dat, ovdje dobijem nazad i onda si nekako, znate kako je to. Dobiš šamar s jedne, pa malo s druge strane, te još neko malo pogladi po ramenu, pa ti je lakše. Rekli ste isto tako da
je da s obzirom na sve te troškove ono i na otkupnu cijenu, to prije nekoliko godina ste rekli, ne možete ponuditi, ne možete proizvoditi mlijeko vrhunske kvalitete jer se naprosto ne isplati. Mislim, kako je to Ne, mjerilo? nisam u tom smislu. Ja i dalje proizvodim mlijeko vrhunske kvalitete, ali oni ne plaćaju moju vrhunsku kvalitetu. To sam ja bio rekao. Nije Aha, to bio, ali jer htio oni... sam vas pitati ne sad za vas osobno i vašu proizvodnju, nego šta, kako to onda mlijeko u pravilu dolazi na police trgovačkih centara? To sam ja, ne znam otkud vadite ovoga izvore, ali kontekst priče i danas je aktualan, potpuno isti. Domaće proizvedeno seljačko mlijeko je sigurno daleko ovoga kvalitetnije po kemijskom sastavu nego spot mlijeko. Ne znam, jel znate što znači spot mlijeko? Kako ste, To možda je mi poslaukati to? SPOT, SPOT. Spot. Espojevo, dobro. Spot mlijeko je mlijeko u Europi koje se pojavljuje na burzi kod određenih poslovnih subjekata, znači i prerađivača i organiziranih proizvođača i organiziranih otkupljivača koje njima ne treba. Znate, vi recimo danas u Bavarskoj postoji mreža gdje klikneš i onda nađeš u Bavarskom, imate recimo na tri mjesta, svaki ima, jedan ima 50.000 spot mlijeka, drugi ima, ne znam, 120.000, u Poljskoj ovi tamo imaju možda milion, ne znam, u Nizozemskoj. I onda Dukatovi, oni imaju, odnosno, ja ću reći Lactalis, ali ne Dukatovi, Dukat je tu ništa, Lactalis je konglomerat koji je to objedinio, oni šalju svoje trgovačke putnike koji idu i natječu se, to ide mlijeko na rasprodaju. Razumijete? To je svježe mlijeko koje je pripremljeno za prodat nekom drugom. Jer su oni, ne znam, sad ću reći, ona mala mljekara Verle, recimo u Mannheimu, oni su odlučili da oni u ovom mjesecu su proizveli dovoljno maslaca, sira za dnevne svježe prerađevine, im treba određena količina i njima se, sa njihovih farmi se pojavljuje spot mlijeko koje rađe prodaju nego bace ili rađe ga prodaju takvog svježeg nekome, bilo kome, nego da ga idu prerađivati u prah, da ga suše ili nešto proizvode sir ili nešto drugo, jer cijene energije, ne znam, oni planiraju. I sa takvim spot mlijekom vam se u Hrvatskoj radi. Više od 60% prerađenoga mlijeka u Hrvatskoj je spot mlijeko. Znači, to mlijeko je pred kraj, znači to je, odbrojeni su mu sati, dani, kad mora ići na preradu. Lura, Raru i ove cisterne silne koje vidite kroz Karlovac koje jure, ovaj dispečer ih samo preusmjerava. Kaže, ti danas ideš u Slovačku, ovaj nek ide u Mađarsku, ovaj ima tamo u Sloveniji, razumijete? I tako se kupi to mlijeko i tako se to mlijeko kupuje i dobavlja i dolazi u Karlovac. Karlovac je najveća Lactalisova mljekara, odnosno preradbeni pogon za UHT mlijeko, znači za konzumno mlijeko. I samo se specifično se proizvodi konzumno mlijeko. Različitih oblika i masnoća i Dakle, različitih. jesam dobro čuo, UHT mlijeko. UHT. To je ovo pasterizirano mlijeko, to je mlijeko koje ima od, ne znam, 3 dana pa do 28 dana, sad UHT su počeli raditi na koliko, na 90 dana, mislim, sam vidio negdje rok trajanja. Ok, sad, vi ste županijski vijećnik, s obzirom na sve to, sve te probleme, što županija tu uopće može napraviti? Ima li E, županija... to je veliko pitanje. Ja sam shvatio kad sam se kandidirao da postanem županijski vijećnik, ja sam mislio da je županija ona stepenica između, neću sad reći sela, ali jedinice lokalne uprave i države. Da županija povezuje, znači, mene ovdje u Varošu, u selu i povezuje me sa Zagrebom, a preko Zagreba onda i sa Briselom. Međutim, nisam baš primijetio da su u županiji svjesni situacije u kojoj mi jesmo. Oni, ja sam sad, evo, treću godinu vijećnik, tamo su izašli sa ta neka dva, tri programa,
to je taj regionalni centar za otkup i preradu voća i industrijskog bilja u Cetingradu. Najavljene su te mini mljekara i mini klaonica i preradeni pogon za meso u Krnjaku. Mislim da to, ja kritiziram to, mislim, pozdravljam, s jedne strane pozdravljam da je ikakva inicijativa, međutim nije se to pomaklo, tu se još lopate nisu zakopale, nisu ništa napravilo, ali to nije dovoljno, to sigurno nije dovoljno i nije dobro ni pozicionirano. U redu, ako je to bilo iz programa nacionalnih manjina, ako je to bilo iz programa ovoga MPO-a za nerazvijene ili za super nerazvijene općine, mogu shvatiti. Međutim, mi imamo žalosnu situaciju u Karlovcu. Pored onog nasljednici onoga bivšega AIK-a, znači agroindustrijskog kombinata, su mljekara, pivovara, žitoproizvod, PPK, ništa tu nije ostalo. Taj Kim se pretvorio u čisti transportno distributivni centar koji u međuvremenu pregrije mlijeko i prepakira ga. Braća Pivac su od PPK napravili uvoznu rampu za sve što se ne može pojesti ili ne žele pojesti u Belgiji, Danskoj, Nizozemskoj. To dođe u Karlovac i ovdje se to onda iz pandla prepakira, napravi proizvod i to se onda plasira diljem Hrvatske. Ni Heineken se nije bazirao, uopće nemaju poveznicu sa domaćom proizvodnjom. Ove godine ja recimo nisam prodao pšenicu moju žito proizvod, inače se svake godine prodava. Oni su izašli sa cijenom od 16 centi po kilogramu, 160 eura na tonu, što je bilo sramotno, da sramotnije ne može biti. Istovremeno, iz pouzdanih izvora znam, da pune one sve silose, sve one tornjeve pune sa ukrajinskom pšenicom. U redu. Ja mogu shvatiti da treba pomoć u Ukrajinu, međutim, nisam baš shvatio da je to pomoć, jer tu su očito trgovci opet ovoga gurnuli prste u pekmez. Ok, i moje zadnje pitanje, a imamo minutu, ovaj Zoom određuje koliko vremena. No, u redu. Dakle, koliko je uopće mladih u ovom stočarstvu i ima li u tom stočarstvu perspektive? Trebaju li se okrenuti mladih? Da, teško pitanje. Mladih ima dosta. Mladi su stimulirani, znači svim tim mjerama imaju veći postotak povrata, odnosno mogućnosti dobivanja sredstava. Međutim, mlade se ne usmjerava na način da uđu u poljoprivredu, da se poljoprivreda radi kao pozitivna. Znači, domaća proizvodnja hrane bi trebalo biti povezivanje od polja do stola. To mislim da mladi nisu svjesni. U redu je da ima inovativnosti, da ima novih programa, da ide se u neke nove proizvodnje, ali ovo klasično, mislim da još dugi niz godina u Hrvatskoj mi ćemo i dalje jesti meso i kruh i krumpir i jabuka će nam biti osnovna voćka, neće biti banana, smokva, ok, hvala kivano. puno.